Poštovani kolege, u potpunosti podržavam izvješće kolegice Kopčinske u izvornom obliku. Suradnja na području zdravstva izrazito je važna i zato imam jedan ozbiljan apel. Danas u Europskoj uniji, ovisno o zemlje, imamo 30 do 50% ljudi koji se ne želi cijepiti protiv covida. To je jednostavno činjenica i mi ju moramo sagledati što god tko mislio o tome. Imamo i ljudi koji su se 2 puta cijepili pa su dobili koronu, imamo ljudi koji se ne smiju cijepiti protiv korone. No, postoji nešto što je svima zajedničko, bez obzira što postoje podijeljena mišljenja o cijepljenju. Mi svi želimo i trebamo pomoći u liječenju svih ljudi koji dobiju koronu. Zato apeliram na Europsku komisiju, uložite velika sredstva u razvoj lijekova. U to moramo uključiti sve europske zdravstvene institucije poput ovog Europskog centra i mi možemo omogućiti veliki znanstveni napredak i na tom području. Već sad postoje tretmani u svijetu koji su pomogli mnogim ljudima da lakše ozdrave. Jednako kao što ste uložili u razvoj cjepiva, sad uložite i u razvoj lijekova. Sad imamo ogromne probleme u gospodarstvu, imamo podjele među ljudima i ograničavanje temeljnih ljudskih sloboda. Zato uložite u lijekove i pomozite ljudima da se vrate normalnom životu. Hvala lijepo.